Ovaj video radimo svakog mjeseca već 13 godina i 10. mjesec nas nikad nije razočarao igrama, pa valjda neće ni sad. Kao i uvijek, naša puna lista igara koje izlaze u 10. mjesecu je iza linka u opisu videa, ali za naš top 6 izbor, samo gledajte dalje. Until Dawn nije baš nova igra, nego prerada tog kultnog horora s PlayStation 4, ali sad prvi put stiže na PC, pa bi vam mogla biti skroz nova avantura. Remake, osim detaljnije grafike i boljih animacija, donosi novu kameru koja gleda preko ramena glavnih likova, a bit će i sitnih promjena u gameplayu da se opet uplaše oni igrači koji već znaju kako ova priča ide. A mi znamo da ćemo pas na isti onaj trik kad se... Bila malo čudna tranzicija na iduću igru, ali znate što, život je čudan i stiže nam nova igra iz Life is Strange serijala koja se zove Double Exposure. U novoj priči opet ćemo pratiti Max Caulfield iz prve igre, samo je ona sad na fakultetu, a tamo nema one tinejdžerske drame. Ali svejedno, se dogodi misteriozno ubojstvo zbog kojeg Max otkriva novu moć prebacivanja između dva različita timelina. Ta će joj sposobnost omogućiti da riješi slučaj ubojstva svoje prijateljice, a mi se nadamo da će rezultirati jednom dobrom detektivskom avanturom. Ako vam je od ljeta ostao neki višak energije, najbolje će biti da ga potrošite na novu Dragon Ball igru. Sparking Zero je nasljednik legendarnih Budokai igara koje su se igrale još na PlayStation 2, a to znači da trebamo očekivati vrhunsku tučnjavu i hrpu likova iz Dragon Balla. Neće ih biti preko 9000, ali moći ćemo se mlatiti s više od 180 boraca. Samo će se trebati odlučiti između 20 različitih varijanta Gokua i 15 verzija Vegete. Ljudi, moram vam nešto priznat, došlo nam je pismo i na omotnici piše ime Silent Hill, ime najstrašnijeg psihološkog horora koje smo ikad igrali. Ali to je smiješno i ne može biti istina. Silent Hill je umro prije 20 godina i mrtav serijal ne može napisati pismo. To si stalno govorimo, nije da smo ludi, ali pismo kaže da nas Silent Hill čeka na našem posebnom mjestu. Možda je to PlayStation 5, a možda i PC. Javit ćemo vam ako uspijemo izaći iz ove next gen magle i ostanemo normalni. Ovog mjeseca doživjet ćemo nešto što se samo jednom u životu može doživjeti. Igrat ćemo 21. Call of Duty u 21. stoljeću. Black Ops 6 će donijeti očekivanu dozu eksplozija, zombija i cheatera u multiplayeru. Ali neke stvari bi ovaj put trebale biti bolje. Moći ćemo se u multiplayeru bacati po mapi u svim smjerovima, skoro ko Max Payne. I više neće trebati 300 GB na disku jer Warzone sad ima odvojenu instalaciju. A ako ne želite kupiti igru za 80 eura, prvi put ikada Call of Duty će se na dan izlaska moći igrati preko pretplate na Game Pass, pa vi pričajte da je sve isto kao i prošle godine. Nakon punih 10 godina vraća nam se fantastični Dragon Age, ali dosta toga se promijenilo u zadnjem desetljeću, pa ni Dragon Age The Wailguard neće biti baš ista igra kao zadnja tri dijela. Ovdje ćemo vidjeti puno više akcije nego taktiziranja i nećemo moći izravno kontrolirati druge likove, ali bit će velikih zmajeva i seksi vještica. Sve u svemu, top produkcija, ali vidjet ćemo kako se promjene u gameplayu sviđaju dugogodišnjim fanovima Dragon Age-a i hoće li igra uopće uspjeti privući tu neku novu publiku. I tako vam izgleda 10. mjesec na ovoj kraćoj listi na dolazećih hitova. Onu dužu listu novih igara možete pronaći na HCL portalu, tamo smo ih sve nabrojali. A kad to sve fino proučite, onda nam javite u komentarima što ćete vi igrati ovaj mjesec. Samo budite brzi jer to važi samo još 30 dana. Nemojte poslije reći da vam nismo rekli na vrijeme. Aj, vidimo se, bok.